Kako se bliže izbori u SDP-u, tako su i kandidati za predsjednika stranke aktivni u druženju sa stranačkim kolegama. U posjeti Varaždinskoj županiji bio je danas tako potpredsjednik stranke Zlatko Komadina. Potpredsjednik SDP-a Zlatko Komadina sastao se danas s članicama i članovima SDP-a u Varaždinskoj županiji. Kako bi im se obratio, čuo što oni misle o promjenama u SDP-u, te kako stvoriti bolji SDP koji će vratiti povjerenje građana i preuzeti odgovornost za Hrvatsku. Moja vizija SDP-a je SDP smo svi mi, znači decentralizacija i demokratizacija stranke. Ne gubiti ljude, okupljati, vraćati povjerenje u socijaldemokraciju. S jedne strane, s druge strane, naši ljudi odlučivati o našim kadrovima, o politikama stranke, o kadrovskoj politici stranke i o pravilima igre u stranci. Demokratizirati statut na način da jedan član, jedan glas proširimo, da uvedemo preferencijalno glasovanje pred izbore u stranci, jednom riječju da se stranka iskomunicira odozdo prema gore, jer članovi stranke čine stranku. Osvrnuo se i na rječnik protukandidata Zorana Milanovića, istaknuši kako javni ljudi u javnom prostoru imaju odgovornost za javnu riječ. Javna riječ mora biti takva da ne izaziva podjele u društvu. Moramo ljude okupljati, ne stvarati zapravo animozitete teškim rečenicama, teškim riječima. Vidite i sami da se zbivaju, nažalost, evo čak i ubojstva i u Vukovaru, nasilje u Okučanima. Moramo puno oprezniji biti, jer odgovornost političara je ta da nevezano od političkih opcija zapravo stvaraju uvjete kvalitete života ljudi prije svega, a ne da zloduhe prošlosti puštaju kao duhove iz boce. 2. travnja preuzimam predsjedanje SDP-om i promijenit ćemo stranku nabolje. Istaknuo je Komadina na kraju svog obraćanja novinarima na Varaždinskoj gradskoj tržnici.